filtovima tona. Za korisnika. I to nije sve. Venio Ultra sadrži još i 4 dodatna jastučića za smanjenje bolova i eliminiranje napetosti u čitavom tijelu. Nazovite odmah na naš broj telefona 01789999 i naručite svoj Venio Ultra još danas po cijeni od 888 kuna. Mogućnost plaćanja kreditnim karticama. Pogodnost plaćanja Diners karticom na 6 rata po 148 kuna. Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu svakodnevicu. Hrvatski autoklub i Državna uprava za zaštitu i spašavanje zajedničkim snagama razvili su revolucionaran sustav e-poziv. O čemu je točno riječ, reći će moji današnji gosti. To su gospodin Pavao Britvić, voditelj Županijskog centra 112 Zagreb, ujedno nacionalni koordinator projekta e-poziv, i gospodin Marijan Rimac, voditelj kontakt centra Hrvatskog autokluba. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Evo, možemo za početak u kratkim crtama predstaviti e-poziv. Što je točno e-poziv? Pa najkraće rečeno, to je žurni poziv iz vozila. U slučaju nesreće aktivira se poziv prema centru 112. Imamo dvije osnovne cjeline tog poziva. Govorna komunikacija i podatkovna komunikacija. U slučaju da unesrećeni ne može komunicirati sa centrom, svi podaci dolaze u centar i na osnovu istih centar alarmira sve žurne službe. Znači, hitnu medicinsku pomoć, policiju, vatrogasce, Hrvatski autoklub i sve ostale sudionike koji su potrebni za spašavanje nesrećenih. Uh-huh. U petak je crash testom pokazana funkcionalnost e-poziva. Naše kamere su to zabilježile. Predlažem da pogledamo prilog kolegice Ivane Šimac. Poligon znanstveno-učilišnog kampusa Borongaj danas je poslužio za nesvakidašnju praksu. Prvo je automobil naletio na biciklista, zatim je kamion naletio na automobil. HAK, Državna uprava za zaštitu i spašavanje i Ericsson Nikola Tesla ovim su sudarima željeli nešto pokazati. Na našem fakultetu ova 3 dana imamo radionicu, takozvanu PC Crash, za vještake, procjenitelje i dakle sve ljude koji se bave sigurnosti u prometu. U sklopu ove radionice imamo takozvani crash test vozila. Prvi crash test vozila ste vidjeli, bio nalet osobnog automobila na bicikli. Brzina osobnog automobila je bila oko 35 km na sat. Izabrali smo upravo ovakav nalet zato što je to najčešći nalet s kojim se mi susrećemo u našim vještačenjima. Da se radilo o realnoj situaciji, strah promatrača bio bi očitan uz pojava, ali većina građana još nije upoznata kako su pozivi, čekanja i proces dokazivanja uzroka prometnih nesreća stvar prošlosti. Puno djelotvorniji sustavi zauzeli su mjesto neefikasnosti. Odmah posle sudara, odnosno naleta vozila na biciklistu, vidjeli ste kako je to bilo ogromno oštećenje bicikla, a da ne kažem ovoga lutke koja je u tome sudjelovala, automatski je išao poziv prema operativno-komunikacijskom centru 112. Centar je zaprimio sve ključne podatke, prvenstveno lokaciju, vrijeme i mjesto događaja. Najviše se pričalo o e-pozivu. Što točno znači, objasnio je Marijan Rimac. Možemo to najjednostavnije reći, to je crna kutija u vozilu koja umjesto vas poziva žurnu službu u slučaju prometne nesreće. Dakle, koriste se različiti osjetnici u vozilu koji onda automatski pozivaju centar 112 koji centralno zaprima sve pozive, pokušava komunicirati s vozačem jer uređaj posjeduje i mikrofon i zvučnike u vozilu i onda određuje koju žurnu službu treba poslati. Vozači na hrvatskim prometnicama bi u ovakvim neželjenim situacijama bili zbrinuti u najkraćem mogućem roku, jer e-pozivom sve službe bivaju obavještene u isto vrijeme. Ovakvim se umrežavanjem u konzorcije dobivaju rezultati kakvi bi vjerojatno izostali da se neprestano radi u izolaciji, odnosno u odsutnosti partnerstva. Prometnice su projektom dobile sigurnosni nadzor, a vozači brzu pomoć. Ponovno smo u studiju. Gospodine Britvić, kako je uopće počeo rad na ovom projektu? Pa
Jednostavno, natječaj smo pratili. Posle natječaja smo se primili intenzivno posla. Radili smo dobru pripremu. Tu pripremu smo napravili kroz nepuna 3 mjeseca. I u Evropskoj, ja bih rekao, organizaciji, u Evropskoj koordinaciji od projektne organizacije ERTICO dobili smo punu podršku i zajedno sa ostalih 9 zemalja ušli smo u projekat. I kako je onda teklo dalje? Teklo je, ja bih rekao, intenzivnih 4 mjeseca pregovaranja sa Evropskom komisijom. I rezultat toga je bio da posle nove godine, 2011. godine, Evropska komisija odobrila projekat. I što ste sve morali u sklopu projekta odraditi? Što je konkretno HAK radio? Pa HAK je bio zadužen za operativni dio projekta, dakle za izvođenje dijela poziva, stvarnih poziva iz vozila. Tu moram napomenuti da smo napravili, a moram reći, rekordan broj poziva u ove 3 godine. Preko 22.000 poziva je odrađeno, što u laboratorijskim uvjetima, što u stvarnim uvjetima, dakle u vožnji, u vozilu. I te sve podatke onda trebalo konsolidirati. Moram reći, treći dionik u ovoj cijeloj priči, Ericsson Nikola Tesla, je odradio jedan jako veliki posao. Kroz laboratorijska testiranja koristili smo laboratorije Ericsson Nikola Tesla. A jednako tako i u obradi svih tih podataka su oni dali jedan veliki obol cijelom ovom projektu. Bez suradnje ova 3 dionika teško bi cijeli ovaj projekt bio ovako uspješan i prepoznat kao vrlo uspješan na europskoj razini. I suradnjom ta 3 dionika došlo je do prvog e-poziva. Kad je on uspostavljen, kako je izgledao? To je prvi e-poziv je bio 15.3.2011. godine, nešto posle pola noći. Do kasno u noć se radilo? Do kasno u noć se radilo iz jednostavnog razloga jer se moralo jako puno pripremiti u GSM mreži, znači u mreži prvog operatera koji je tu uslugu stavio funkciju. U ovom slučaju je to bio Tele2 i poziv je od prvog ovoga profunkcionirao za primljenje u Državnoj upravi zaštite i spašavanje, točnije u centru 112 Zagrebačke županije, i nakon toga je proces krenuo dalje. Rekli ste, on u slučaju nesreće alarmira dežurne službe. Na koji način? Kako to izgleda? Dogodi se nesreća i što nakon toga? Znači, dogodi se nesreća, poziv se izaktivira. Znači, imamo 2 mogućnosti. Da čovjek aktivira samoručno poziv, ta funkcionalnost je moguća u onom slučaju kad nije velika nesreća. Znači, neko može biti promatrač nesreće. I u tom slučaju on zove žurnu pomoć. Znači, dobiva centar 112. Na osnovu dojave centar odlučuje da li će, odnosno koje će službe u tom događaju biti uključene. A kad čovjek ne alarmira, kako onda dalje? Znači, samo to? U tom slučaju to se smatra da je došlo do ozbiljnog sudara. Znači, u tom slučaju su se aktivirali zračni jaslici i zračni jaslici između ostaloga aktiviraju automatski poziv prema centru 112. Znači, čovjek u tom slučaju nikakvom ništa ne sudjeluje. Znači, on je promatrač i kad mu se operater javi, ako je u mogućnosti da komunicira, on komunicira sa operaterom u centru 112 i iz te govorne komunikacije se situacija dalje raščlanjuje kako bi se izvršila koordinacija sa ostalim žurnim službama. A koje informacije stižu u centar 112? Znači, ako nema govorne komunikacije, tada prvenstveno stiže točno vrijeme kad se nesreća desila. Znači, datum, minuta i sve ostalo. Zatim ide GPS lokacija, znači točno mjesto gdje se nesreća desila. Sljedeća stvar je da znamo koliko je putnika u tom vozilu, što nam je jako bitno kako bi znali koliko moramo određeni žurne službi angažirati. Jer gledajte, ako je vozilo 12 ljudi, nije ista situacija kad su 2 čovjeka vozili. A da ne kažem da je autobus u pitanju. Znači, to su sve elementi koji su jako bitni. Zatim dalje postoje ostali podaci kao što su gorivo na koje ide vozilo, ili tako, to je jako važno kod požara. I predviđaju se znatne daljnje mogućnosti, prvenstveno vezane za vozila koje prenose teret. Znači, svako gorivo koje će se prevoziti putem kamiona će biti unutra evidentirano. Znači, u takvoj nesreći će moći znati prvenstveno vatrogasna služba sa kakvim sredstvima moraju djelovati u slučaju požara. Znači, sve su to elementi koji će, ja bih rekao, točno izlokalizirati šta treba raditi. Sa točnom lokacijom, točnim vremenom i svim ostalim.
Cilj, naravno, spasiti ljudske živote. Postoji li procjena koliko bi se ljudskih života moglo spasiti? Postoji. Na razini Europske unije procjenjuje se kada ovaj projekt zaživi u potpunosti da će se u godinu dana spasiti oko 2500 života. No, bitno je reći ne samo da će se spasiti ljudski život, nego će se i značajno umanjiti i posljedice ozljeda u prometnim nesrećama, jer vrijeme reakcije u prometnim nesrećama je ključno za smanjenje i smrtnosti u prometnim nesrećama, ali isto tako i posljedica od prometnih nesreća. Postoji takozvani zlatni sat. Što je to točno? Tako je. Zlatni sat je jedan termin koji se već ustalio, prihvatili smo ga na više razina. Dakle, govori se o vremenu koje je potrebno da od trenutka nastajanja prometne nesreće ili bilo koje druge nesreće, pacijent završi u zdravstvenoj ustanovi koja je osposobljena da ga tretira, dakle da izvrši trijažu njegovih ozljeda i da ga zapremi u potpuni postupak za daljnju obradu. Tu imamo naravno problem primjerice u Republici Hrvatskoj sa cestama koje se nalaze na nepristupačnim područjima, sa otocima i tako dalje. Imali smo i primjera slijetanja vozila u provaliju kada nitko ne bi primijetio da je nekakvo vozilo sletilo satima nakon prometne nesreće i onda u takvim slučajevima imate kao posljedicu smrtni slučaj, no da je u tom trenutku zaprimljen poziv, vrlo vjerojatno bi se moglo pomoći. Znači je poziv bi skraćuje to vrijeme značajno? Apsolutno. Moram reći da osim na zračne jastuke poziv može reagirati i na povećanje G-sila. Jedna od razina testiranja koje smo vidjeli u ovim crash testovima je upravo i ta da smo testirali na kojoj granici je najbolje postaviti osjetljivost uređaja, a da bismo izbjegli aktiviranje u nepotrebnim slučajima. Dakle, cilj je između ostaloga i harmonizirati uređaj da bi on radio na razini cijele Europe, ali i da radi samo u onim slučajevima kada za to postoji potreba, a ne da se pozivaju, dakle, centri 112 diljem Europe nepotrebno. Dakle, onda stvaramo jedan red zagušenje čekanja koji nije potreban. Znači, u onim lakšim nesrećama kad ni sami vlasnici automobila ne žele zvati policiju, hitnu, ne bi se zvalo. Evo, cilj ovakvih crash testova je upravo i to, da probamo odrediti gdje je ta granica kada bi uređaj trebao reagirati. Sad, da li će reagirati kod nekakvih lakših prometnih nesreća, možda i hoće. Međutim, treba izbjeći da on reagira kod naglih kočenja, kod nailaska na udarne rupe na cestama i sličnim situacijama, jer ćemo, ako to dobro ne napravimo, zagorčati život ljudima koji rade u centru 112 i možda će netko ko zaista treba pomoć morati čekati radi takvih situacija. Kada bi e-poziv mogao krenuti u standardnu upotrebu? Pa gledajte, Europska komisija to izdefinirala kraj 2015. godine. Ali ja bih to još dodao jedan iskorak koji je čitav naš pilot projekat u Republici Hrvatske napravio, a to je kolega ispomenuo. Prvi smo započeli sa testiranjem naleta vozila na pješaka. To je bio prvi test. Zatim smo imali sljedeći test, sudar dva vozila, uživo sudar dva vozila. I kao što ste vidjeli iz vašeg priloga, sad pre par dana je bio sudar vozila i pješaka i sudar kamiona i vozila. To je jedan iskorak koje ostale zemlje nisu u svom, ja bih rekao, viziji imale za teste. Sada su počele i one testirati na isti način koji mi. To je jedan od razloga zašto ste upravo vi osvojili jednu prestižnu nagradu. Pa je, i to je bilo jedan od, ja bih rekao, poticaja. Danas je Europska komisija počela znatno gledati sa drugčijim okom i vidite i sami, nije to sve došlo, ja bih rekao, ovako na lijepe oči. Za sve smo se to trebali potruditi, radili smo, ja bih rekao, sve po planu i zadaće su sve praktički bile napravljene nešto prije plana. I to su gospoda u Europskoj komisiji prepoznala i kao takve su nas i nagradili. Početkom ove godine u Rigi smo dobili prestižnu nagradu za implementaciju e-poziva u Republici Hrvatskoj. Rekli ste mi prije emisije, u konkurenciji je bila i Njemačka, da se vidjelo da je njihov kapital bio znatno veći. Je, gledajte, to je definitivno. Bilo je to još i konkurenata, ali mi smo, ja bih rekao, odradili u cijelosti funkcionalnost sustava. Pred par dana smo bili isto na jednoj prestižnoj izložbi NATO dani u Republici Češkoj, gdje smo prezentirali naš sustav i naš sustav je
ja bih rekao, u cijelosti odradio tu zadaću, tako da su, ja bih rekao, posjetitelji na izložbi bili zainteresirani da dođu u naše vozilo i da taj sustav isprobaju. Mm-hmm. O vama je čak i Euronews napravio jedan kratak film. Je, evo, taj film je bio iskorišten upravo i na dodjeli nagrade koju ste spomenuli kao uvod u dodjelu nagrada, prikazan je taj film. Film je snimljen dijelom u Hrvatskoj, dijelom u Njemačkoj. Prepoznali su dakle ono što se radilo ovdje u Hrvatskoj. Ja bih iskoristio trenutak i rekao da smo mi ostvarili suradnju i sa Fakultetom elektrotehnike i računarstva koji su radili na izradi vlastitog uređaja za vozila. Naime, na početku je bilo izuzetno teško uopće doći do nekog uređaja koji biste testirali, jer su svi uređaji u tom trenutku bili nekakvi prototipovi. Ili nisu bili potpuno funkcionalni, ili ako su bili funkcionalni, onda su bili izuzetno skupi. Pa bih evo zahvalio i Fakultetu elektrotehnike i računarstva, kao i Fakultetu prometnih znanosti. Vidjeli ste, suradnja je na doista visokoj razini. Rekli ste, 2015. je odredila Europska komisija. Što će se morati ugraditi u vozila da bi funkcionirao je poziv? Pa propisat će se i standardi za tu ugradnju i već su oni, ja bih rekao, u velikom dijelu i gotovi. Znači, novo vozilo koje će se proizvoditi u okviru Europske unije neće se moći prodavati, znači neće moći dobiti dozvolu za prodaju ako neće imati tu funkcionalnost. Znači, a za stara vozila koji za sve ostalo biti će prelazni period sa mogućnosti ugradnje. A sjetite se kako je bila situacija i sa pojasom, je li tako? Isto će biti isti pristup. Tamo gdje se može ugraditi, će se ugraditi. Tamo gdje postoji interes. Uglavnom, činjenica je osnovna ta da se ne procjenjuje veliki, ja bih rekao, novac za takav uređaj. Koliko vozila za sad ima ugrađeno? Ugrađeno je poziv. U Republici Hrvatskoj. Za sada imamo jedno vozilo, ali imamo nekoliko uređaja. A u Europi? Pa ja mislim da ih ima sigurno ovoga nekoliko desetaka. I koji... Uh-huh. Pa ako se smijem nadovezati, već postoje znači sustavi slični ovome koji određeni proizvođači vozila ugrađuju već nekoliko godina. Sada da ne spominjemo pojedine proizvođače. Međutim, problem je u tome što su to sustavi koji nisu kompatibilni sa ostalim sustavima diljem Europe i funkcioniraju kao sustav za sebe. Za razliku od ovog žurnog poziva, dakle od e-poziva, koji za cilj ima upravo to da bude funkcionalan u cijeloj Europi plus Rusija, dakle i azijski dio Rusije. I ako doživite prometnu nesreću bilo gdje u Europi sa vozilom koje ste kupili recimo u Hrvatskoj, vaš uređaj mora biti funkcionalan i sposoban komunicirati sa žurnim službama u toj zemlji gdje se tada nalazite. To je osnovna razlika koja je morate priznati ogromna. Dakle, ili ćete se susresti s velikim problemima ako sa svojim vozilom koje nije kompatibilno sa ostalim sustavima imate poteškoća u inozemstvu. Vi ste već spomenuli da ćete ga razvijati na način da prepoznaje gdje je ta granica kada ono alarmira. Što ćete još? Koji su dalje planovi? Pa ja mislim da će biti velika ovoga svrha tog uređaja ako ga uspijemo ugraditi u vozila koje prevoze opasne stvari. To su velike su poteškoće tu i velike rizice su. Znate sami da kad tako vozilo prolazi kroz tunel, kad prolazi kroz zaštitno područje, mora imati posebnu pratnju. Tu će se, ja bih rekao, puno ovoga tih benefita dobiti. A da ne kažem da se otvaraju niz drugih mogućnosti vezano na naplatu cestarine. Sve su to, ja bih rekao, daljnje mogućnosti koje se mogu kroz takav uređaj jako jednostavno napraviti. Sjetite se sami kad su određene gužve kojih poteškoća imamo na naplatnim kućicama. Da. Znači, neće biti samo na automobilima, rekli ste, ova posebna vozila, što još? Pa čak predviđene da budu i na motorima. Vi jako dobro znate da je pred određeno vremena bio jedan slučaj kad je motorista u Istri stradao. Nekoliko mjeseci ga nisu mogli naći. Evo vidite, takav slučaj bi bio u cijelosti riješen. Znači, nakon, ja bih rekao, određenih minuta, žurna služba bi došla na tu već lokaciju. Znači, ta lokacija bi mogla odstupati u stvarnosti nekoliko metara. Mm-hmm. Ovime smo došli do kraja. Zahvaljujem se što ste došli. Hvala vam. Poštovani gledatelji, mi ćemo uzeti kratku pauzu. Ostanite s nama i nakon reklama.
Na Libertasu nas ima više od 1000. Tu slušamo. I pitamo. Surađujemo. Tu istražujemo. A što je najbolje? Posle studija se zapošljavamo. Libertiziraj se i ti! Pitate, mi pronalazimo odgovore. Novinarski tim Zagrebancije istražuje, izlazi na terene, sluša vaše probleme i traži odgovarajuće rješenje. Predložite ideje, komentirajte aktualnosti u gradu, zahtijevajte svoja prava i javite se s vašom pričom. Učinimo zajedno Zagreb još boljim i ljepšim gradom. Red politike, red gospodarstva. Dodamo malo kulture i društvene kronike. I što dobijemo? Zanimljive goste koji raspravljaju o najaktualnijim temama iz Zagreba, ali i cijele Lijepe naše. Dobijemo talk show Veto, skrojen upravo po mjeri gledatelja. Priče. Dopustite da vam ispričam priču o najljepšoj zemlji na svijetu. Vidimo se u neispričanoj priči. Svakog četvrtka gledajte Pečat vremena i vidite ono što je istina, a ne ono što neki žele da je istina. Istina je ono što vi živite, a vaš i naš život je pečat vremena, a nije pečat vremena ono što bi političari htjeli da mi mislimo da je pečat vremena. Ponovno smo u studiju. Drugi dio emisije posvetili smo rušenju jednog svjetskog rekorda. Sa mnom su u studiju gospođa Renata Horvat iz ronilačkog kluba Nemo Adriatic i gospodin Ivan Drviš, trener Gorana Čolaka, svjetskog rekordera u brojnim disciplinama. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Goran je trebao biti s nama u studiju. Nažalost, bolest ga je svladala. Kako je on sad? Nažalost, to je bilo vrlo burno, jakotno da nije mogao doći u ovu emisiju, mislim. U roku od par sati ga je srušilo u krevet, visoka temperatura i tako, nažalost, nećete čuti iz prve ruke ono što biste htjeli. Ja ću pokušati zamijeniti Gorana koliko ću to uspjeti. Nadamo se da će oporavak biti jednako brz koji je ovo napredovanje bolesti. Poduzeli smo sve mjere, ja se još više od vas nadam jer smo stvarno puno uložili ono što želimo postići, pa vjerujem da će biti sve u redu. Uh-huh. Želim vjerovati. Goran je zapravo finale jednog događaja koji će se održavati na trgu od petka. Vi ste u organizaciji. Što će se događati na trgu? Dakle, na trgu će se događati ono što se događa zapravo već proteklih nekoliko mjeseci. To je projekt Pogled u plavo. Promocija ronjenja u Hrvatskoj i promocija Hrvatske kroz ronjenje zapravo. Krenuli smo sa tim projektom u 4. mjesecu na način da bismo došli u grad. Prvi je bio grad Zaprešić, na centralni gradski trg. Instalirali bismo veliki bazen, promjera 10 metara, 1,30 m dubine i koji bi bio na raspolaganju građanima, dakle 2 do 3 dana koliko bismo bili u njihovom gradu, uz punu opremu, dakle od odijelo, boce, regulator, maska i instruktori ronjenja.
na što su ljudi, u početku su bili malo skeptični, bilo jasno što se događa, što mi sad tamo radimo, što bi oni trebali raditi. Međutim, vrlo brzo su shvatili da ono što su neki stvarno željeli, možda cijeli svoj život nisu imali prilike probati roniti, dakle sa bocama, mogli su sasvim besplatno, kažem, uz instruktore, pokušati, oduševili su se. I djeca prvenstveno, naravno, i odrasli. Zaprešić, nakon toga Jastrebarsko, Velika Gorica i sada je veliko finale, grad Zagreb, Trg Bana Jelačića, dakle 27., 28., 29. rujna. Znači, Zagrepčani će moći zaroniti u dubine. Tako, ne baš velike, ali dubine. Ne baš velike, ali ono što je vrlo bitno, to je upravo taj prvi uron, da bude u kontroliranim uvjetima. U tim bazenima zaista ti uvjeti takvi jesu. I ono što je vrlo atraktivno, to je i podvodna izložba. U bazenu, dakle sa unutarnje strane, su prekrasne fotografije Marijana Radovića, podmorja, potopljenih brodova, dakle onoga, svega onog divnog što Jadransko more pruže. I svi oni koji urone, dakle da bi vidjeli izložbu, moraju uroniti. I to je isto tako jedan zaista lijepi doživljaj. Ideja je bila takva da odradimo što više gradova. Čak i 20 gradova bilo onako nekakva ideja. Međutim, kako smo možda malo kasno krenuli organizacijski, financije su bile dosta veliki problem. Sponzori se nisu uključili, nažalost, kako to obično bude, svi koji su trebali i htjeli u početku. Kriza i nas uhvatila. Tako da ove godine, recimo, to je bila nekakva proba za iduću godinu, a iduće godine kreće onaj drugi dio cijeloga projekta, to je promocija Hrvatske kroz ronjenje, koju krećemo već u veljači u Minhenu, na njihovom sajmu, gdje ćemo biti velika atrakcija sa tim bazenom. I dakle, promocija Hrvatske, destinacija ronilačkih u Hrvatskoj, Hrvatskog mora, ronjenja, sve to skupa, dakle, kreće u veljači, u Minhenu, i nakon toga imamo u planu raditi nekakve gradove još po Europi. Ambiciozni planovi. Yes. Za Zagrepčane je bazen otvoren od kad do kad? Znači, u petak rano, ujutro, već negdje u 5 sati, pretpostavljam, počet ćemo sa montažom. Za punjenje nam isto tako treba jedno 2 sata, možda i 3 čak. Znači, negdje oko 11 sati već kupač i ručnik i očekujemo prve ronioce ovoga na Trgu Bana Jelačića. Vrijeme, nadam se, svi nam govore, bit će fantastično. Dakle, petak cijeli dan, imamo i noćno ronjenje, dakle, iza 8 sati, koje je vrlo atraktivno, sa bljeskalicama, sa lampama, to je za odrasle. Subota cijeli dan i nedjelja, naravno, do 5 sati otprilike. U 6 polako ovoga počinju pripreme za Gorana Čolaka. Vi ste već najavili Goran u 7 sati. Kako će to izgledati? Pa, naravno, postoji jedan dio koji nećete vidjeti, znači gdje se on priprema za tako nešto, jer to je stvarno testiranje krajnjih ljudskih nekakvih mogućnosti. On mora biti apsolutno mentalno spreman. Znači. Upravo to, sve smo rekli, osim toga koliki je rekord? Rekord je 22 minute i impresivno je još 23 sekunde. Jer kad dođete do nekakvih 20 minuta, što je par ljudi svega u svijetu došlo, onda je teška borba slijedi, znači odupiranje tim nekakvom ekstremnom porivu za udah. Sljedeće 2 minute i 23 sekunde bi on morao praktički još izdržati neudahnuti da bi postigao taj svjetski rekord. Kako izgledaju pripreme? Ono što je zanimljivo je da se udiše čisti kisik. Mislite toga. Konkretno pripreme neposredno prije? Neposredno ili... prije. Da, on prethodno diše, znači čisti kisik nekakvih 15 do 20 minuta i onda sa tim udahnutim kisikom nastavlja sa zadržavanjem daha. Što se čini taj udahnuti kisik prije toga na organizam? On ima samo jednu svrhu, znači umanjiti zalihe ugljičnog dioksida u organizmu. Jer praktički ljudi misle da je problem u tome koliko će imati čovjek kisika kada zadržava dah. Problem uopće nije u tome, što se sada i u praksi pokazalo kroz ovaj pripremni period koji smo imali. Praktički se radi jedno znanstveno istraživanje i u sklopu tog znanstvenog istraživanja je praktički i ova promocija, znači Hrvatske kroz ronjenje, jer je Goran stvarno najbolji ronilac svijeta, trenutno aktualni u svim bazenskim disciplinama i disciplini jedne koje uključuje dubinu. Tako da praktički smo otkrili neke nove stvari što se prije nije znalo. Poput? Poput, recimo, da je ključni problem
djelomično se znalo, međutim nismo mi shvaćali u kojim je to razmjerima bitno. Kisik uopće nije problem u ovom slučaju. On će znači imati kisika dovoljno, nego je problem odupiranju ugljičnom dioksidu. A onda vam se tu stvara nekakva situacija u organizmu, narkotičko nekakvo djelovanje gdje je stvarno potrebno ostati pri svijesti da bi se mogla trpjeti takva razina tog parcijalnog tlaka ugljičnog dioksida u krvotoku. Vi ste prva osoba do Gorana. Što on kaže? Kako izgledaju te minute pod vodom? Pa za njega je to vrlo neobično iskustvo. To je čovjek koji drži dah preko 9 minuta. Znači. I on je navikao na to. Međutim, nakon nekakvih 15 minuta njemu već postaje malo blesavo kako on živi, a da ne diše. I možete se zamisliti kako bi vam bilo da ne dišete recimo tih 20 minuta. To je psihološki teško prihvatiti. Znači, navikavanje nije samo nekako fiziološko, nego i u značajnoj mjeri psihološko. Tako da pripreme idu u ta dva pravca. Dobro, meni je to nezamislivo. Kako izgledaju treninzi? Treninzi praktički bi išli u tri smjera. Prvo, čovjek mora imati tijelo poput stroja. Znači, to je nekakva kondicijska opća priprema koja traje duže. Znači, ne može se čovjek za tako nešto pripremiti u nekoliko dana ili nekoliko mjeseci. To je višegodišnji trening. Znači, trenira se onako kako se trenira u vrhunskom sportu. Dva puta dnevno, svaki dan gotovo. A ovaj zadnji tjedan isto tako? Zadnji tjedan, znači kako se vrijeme približava nečemu što mislite, nečem postavite rekord, to je trening sve više specifičan. Znači, prema uvjetima u kojima ćete znači, raditi rekord. Znači, to su nekakvi specifični treninzi zadržavanja daha u mirovanju ili u određenim aktivnostima gdje vi pripremate organizam na nekakve uvjete gdje on date mu podražaj i onda se on, dok vi odmarate, znači u nekakvom procesu super nadoknade, organizam gradi nekakve nove u sebi, kako bi to rekao, situacije, znači prilagođava se, prerađuje da bi bio spreman na takav izazov i onda praktički na taj način postižete sve veću otpornost uz taj mentalni trening koji je isto trening, znači nije da vi nešto naučite, nego je to ponavljajuća aktivnost, trening, trening i trening. To je i posebna disciplina. Znači u čemu će on sad rušiti rekord, to je posebna. Možete nam malo reći više o to? To uopće nije nikakva disciplina natjecateljska, nego to je velim, testiranje krajnjih ljudskih mogućnosti. Znači, konkretno po Guinnessu. Nitko nije poznato da je čovjek zadržavao duže dah od 22 minute i 22 sekunde. Goran će to pokušati napraviti, a mi znači, radimo nekakvo istraživanje znanstveno u suradnji sa Poliklinikom Oksi i uključit ćemo vjerojatno Medicinski fakultet iz Splita, gdje ćemo dobiti znači, praćenjem parametara dok Goran pokušava znači, napraviti taj rekord, dobiti nekakve spoznaje koje će biti vrlo značajne za fiziologiju ronjenja i fiziologiju i medicinu općenito. Već smo i dobili vrlo značajne neke spoznaje, pa mi smo eksperiment produžili dalje, tako da je ovo samo jedan segment koji malo je više egzibicija. Goran voli se uključiti svaku humanitarnu akciju, nešto što promovira Republiku Hrvatsku, pa će tako vrlo rado i ovdje se uključiti, ali eksperiment će trajati dalje. Ajmo malo opet na amatere. Rekli ste da ste bili u Zaprešiću, u Jastrebarskom. Ko je najviše zainteresiran za ronjenje? Djeca. Djeca, naravno. Djeca su fantastična. Evo samo jedan podatak. U Gorici u 3 dana smo zaronili preko 400 djece. Dakle, bilo ih je sve skupa u ova 3 grada do sada. I nešto još malo što smo radili na moru. Oko 1700 ljudi je zaronilo. Djeca su oduševljena. U Zaprešić je bio vrlo rano, on je bio tamo 28.4. I temperatura vani bila valjda jedno, ja ne znam, 18 stupnjeva. Temperatura voda je bila
15 otprilike. Da. Oni su se tresli, doslovce su se tresli. Međutim, po dva sata su stajali u redu i niko se od njih nije dao doma dok nije ušao u bazen, zaronio, pa makar ono pet minuta, sve su stoički izdržali, bili su oduševljeni. Zaista oduševljenje kod djece veliko, do te mjere da smo zapravo napravili jedan eksperiment sa grafičkom školom u Zagrebu. Došli smo njima predzadnji dan škole i na njihovo školsko igralište smo instalirali bazen. Djeca su isto, mislim, djeca, to je srednja škola. Isto su bili u čudu, neko su gledali s prozora iz bezumljenja, šta je ovo, rekao, imate sad tjelesne nastave, ajmo. Kupači i ručnici razbježali su se, onako, doduše imali su već obavijest prije da ćemo doći, ali niko nije vjerovao. Isto tako, bili su oduševljeni. Moram naravno pri tome naglasiti da ujutro dok se bazen montirao, dječaci su bili, dečki su bili vrlo hrabri, svi su bili oko bazena, svi su bili prisutni, da, ja ću prvi. Popodne kada se ronilo, samo su djevojke ronile. Dakle, toliko o hrabrosti, toliko o tome. Obećali su da će iduće godine svi roniti. I zapravo to je nešto što, evo, i Gradski ured za kulturu i obrazovanje je pokazao interes. Zašto ne? Mislim, sat tjelesne nastave ne mora zaista biti, samo ono skoku dalje i trčanje na nekakvoj stazi ako škola uopće ima. Djeca pokazuju interes za sve što je novo, što je atraktivno, što je uzbudljivo. I zašto ne? Rojenje kao sport. Fantastično. A kakvi su odrasli kad vide bazen? Pa ima onih kojima je to odvijek bila želja, nisu imali prilike. Jer naprosto jedan tečaj rojenja nije baš nešto što je danas jeftino. I ne mogu se baš svi niti odvojiti toliko novca. Pa sad, daću, 2-3 tisuće kuna, pa možda baš na prvom satu shvate da to nije to. Ovo je idealno. Dakle, ako niste sigurni da li bi vam se to svidjelo ili ne, dođite, probajte. Oni koji se oduševe, oni odu i na tečaj. Dakle, odrasli nešto onako malo manje zato što je uvijek bilo nekako loše vrijeme. Pa onda mi je hladno, pa pašće kiša, pa ovo, pa ono, što za djeca ne postoje apsolutno nikakve prepreke za njih. Tako da oni jesu najviše sudjelovali u tome, ali odrasli idu. Imali smo, mislim, jednu bakicu baš u Zaprešiću koja je imala 70 i nešto godina. Ne znam točno, ali tu negdje oko 70 godina. I odlučila je, sad je trenutak. Ne, ona je došla, mi smo našli odijelo za nju, opremili smo ju lijepo i ona je to odradila, oduševljena isto tako. Nikada nije imala prilike i rekao, eto. Ono što je bitno da naglasimo je da je sve apsolutno besplatno. Sve je besplatno. Građani, dakle, samo trebate uzeti kupače, ručnike, dobru volju. I evo, u Zagrebu svi govore bit će lijepo vrijeme, dođite, iskoristite to i zašto ne, roniti na Trgu Bana Jelačića. To je uvijek i usput nešto. Imaju izložbu. S kojim motivima? Motivi su uglavnom, postoje poglavlja unutra, to je primjerice što su Hrvati dali čovječanstvu, onda ima, dakle, te lokacije potopljenih brodova. Mislim da je Peltastis konkretno na tim fotografijama. Dakle, podmorje, sve što se zapravo događa ispod mora. Fotografije su prekrasne zamrznutih Plitvičkih jezera. I ne znam zapravo što je, i nešto vezano uz škole ronjenja. Dakle, ima informacije, možete nešto pročitati i pogledati fotografije. Zaista je lijepo, jako lijepo. Goran Učak uspio biti drugi rekord ove godine. Već je jedan oborio u veljači, ako se ne varam. Da, jedan sasvim drugačiji rekord. To je na sportskom planu. Znači, preronio je 281 metar u dalj, što je impresivni svjetski rekord s obzirom da prvi sljedeći do njega, znači vice prvak svijeta, je ronio 260 i nešto sitno metara. To znači da je uvjerljivo bio najbolji u tome, a inače već godinama je praktički on dominira u toj disciplini i svake druge godine svjetsko prvenstvo i on je već dvije godine, znači, aktualni svjetski prvak u tri discipline, znači statika, zadržavanje daha u mirovanju, dinamika u plivanju sa perajom u dalj i bez peraja isto tako u dalj, dok je i timski prvak isto, znači u ekipi od trojice Hrvata, mi smo isto svjetski timski prvaci od prošle godine. Znači praktički osvojio sve što se osvojiti može uz nekoliko svjetskih rekorda. I mislim, to nije nikad uspjelo ni jednom roniocu do sad, osim ženi, što je rekla Renata.
ruski njen, to je žena stroj. Ona što se tiče ronjenja ima 51 godinu i stvarno je vrijedna divljenja, kao i Goran, koji je, za kojeg se vrlo malo zna u odnosu na njegove sportske dosege u Republici Hrvatskoj i u svijetu općenito. Više ga se za njega zna u svijetu nego u Hrvatskoj, nažalost, ali mislim da se pomalo mijenja ta praksa. Evo, ovaj vaš poziv već nam puno znači. Znači da se taj trud na neki način prizna kao nekako društveno priznanje, ako već tu nema nekakve osobne koristi konkretne. I koji su njegovi planovi nakon ovoga, nakon nedjelje? Pa on je vrlo ambiciozan, znači on teško staje. Ja kao trener nemam problem sa usmjeravam njega u nekakav rad, nego ja ga moram kočiti više. Znači, sljedeće što će vjerojatno pokušati napraviti novi svjetski rekord u dinamici bez peraja, znači plivanju u dalj bez peraja, ronjenju u dalj bez peraja. Koliki je on sad? Sad je 218 metara, on će nastaviti, to znači negdje u 11. mjesecu povećati tu daljinu. Pa onda pripreme za nekako opet sljedeće godine timsko svjetsko prvenstvo i njegovo ronjenje, odnosno njegovo sportsko dostignuće će se sve više usmjeravati u dubinu, što će postati sve kompliciranije. Znači, ali ovo je bio neki najzdraviji put da on zavlada apsolutno u svim disciplinama u bazenu i to je nekakav preduvjet da se to usmjeri u dubinu gdje onda praktički je puno lakše raditi kad ste kompletni ronioc. Znači, možete dugo zadržavati dah i možete daleko roniti. Onda to samo treba okrenuti u dubinu i praktički dubina je na neki način i najatraktivnija jer to najviše impresionira ljude. Kad velite nekom da je neko zaronio, uzeo zrak i zaronio preko 100 metara, onda je to, ljudi se dive tome, što je vrijedno divljenja. Puno sreće želim Goranu, kako u nedjelju, tako i dalje. Hvala lijepa u ime Gorana. Mi ajmo samo ponoviti, kad je bazen otvoren za građane? Dakle, od petka, od 11 sati ujutro do 22 sata na večer, subotu isto vrijeme, nedjelju također, znači dođite oko 10-11 sati, do 7 sati kada počinje program, u pola 8 Goran. Dakle, duboko. Zanimljiv program. Da, duboko udahnite, dođite i podržite Gorana. Hvala vam što ste došli. Poštovani gledatelji, vi ste čuli za vikend na trg. Imat ćete prilike za roniti u bazen. Do tada ostanite naravno uz program Jabuke TV. Slijedi emisija Zagrebancija. Lijepi pozdrav. Endoksin ispoljava blagotvorno djelovanje kod gotovo svih poznatih poremećaja krvnih žila. Otklanja osjećaj umora i trnjenja nogu i ruku. Snabdjeva tkivo kisikom, poboljšavajući protok krvi kroz periferne krvne žile. Smanjuje mogućnost stvaranja tromba i zaštitno djeluje kod dubokih venskih tromboza u razdobljima posebnog rizika. Mirovanje u postelji, trauma stanje poslije infarkta, moždanog udara. Povoljno utječe na otklanjanje simptoma izazvanih infarktom, dezorijentiranost, povišenu temperaturu, osjećaj zamora, glavobolje. Povoljan